Edicija Veliki Novi Svet je posvećena svim onim ne stripovima. Dakle, ne ni Bonelini, ne ni Franko-Belgijska škola. E, otišli smo od našeg starog kontinenta i rešili da malo otkrivamo, istražujemo e, novo otkrivanu zemlju, Novi Svet. E, čarobna knjiga je ovu ediciju posvetila svim onim draguljima, američke škole stripa koje nisu super herojštine, dakle nisu ni Marvel ni DC. Već je izašao veliki broj brojeva u ovoj ediciji, ali čarobna knjiga je ediciju otvorila sa grafičkom novelom Pulp. Dakle, normalno da će serijal da otvori jedno od najznačajnijih imena E, američkog stripa Ed Brubaker tu je i Sean Phillips na crtežu dakle jako poznat e, duo na stripu e, Ed Brubaker mi se jako svideo na e, super herojima. Dakle, imamo kapetana Amerika, zimski vojnik na Marvelu, koji je stvarno duvo, fantastična priča. U DC-u imamo, na primjer, čovjek koji se smeje, koji mi se također jako svideo. Međutim, htio sam da se oprobam i na nečem malo drugačijem što se tiče uh, ovog autora, tako da sam rešio da... Uh, uđem u, dakle, taj novi svet i da uzmem palpa. Ovo izdanje vam lično i preporučujem zato što je jako kvalitetno, a dobijete ga za jako male pare. Dakle, ovaj konkretan strip e, možete naći za samo 1000 dinara. Po korici možete zaključiti da je ovo jedan western strip, međutim nije baš tako. Western je samo deo ove grafičke novela, zapravo ovo je spoj više nekih različitih žanrova i puno interesantnih stvari. U ovoj priči pratimo našeg glavnog protagonistu Maxa Wintera, koga gledamo u dve linije. Prva linija su posljednje godine 19. veka, mladi neustrašivi Max Winter, koji je u ovo vrijeme bio poznati pod imenom Red River Kid, mladi kauboj pljačkaš na Divljem Zapadu. Druga linija je New York 39. godina, gledamo već ostarelog Maksa Wintera koji tugoje za svojim izgubljenom mladošću i bori se svim snagama da preživi ovo turovno doba tako što piše priče iz svog života kauboja za neke petparačke časopise. Alpi je jedna stvarno odlična priča. Ed Brubaker je kreir, kreirao jednog potpuno realnog lika sa stvarno realnim problemima, bez ikakvih izmišljotina i nekih e, isforsiranih delova. Dakle, gledamo čovjeka koji jednostavno daje sve od sebe da, do, da dođe do novca, da može da ishrani sebe i svoju ženu. Dakle, vidimo e, život svih nas u današnje vreme isto kao maksa, tako da to mi se sviđa što svako od nas E, može da se osjeća sa maksom i tačno znamo kako se on osjeća u tom trenutku. Međutim, Ed Brubaker je lik Maxa Wintera podegao na još jedan viši nivo, ima stvarno sjajnu karakterizaciju. E, gledamo u čoveka koji traga za nečim što je nekada imao, a sada je izgubio, e, tako kažem. To, to vidimo u tome što se radnja stalno osvrće na njegov život u mladosti kao kauboja, e, tako da možemo da vidimo šta je nekada bio a šta je sada, e, da kažem postao, vidimo čoveka koji bez obzira na spoljašnjost da je i dalje mlad u duši ili se bar trudi da e, bude mlad u duši, dakle spreman je i da ode e, čak i izvan zakona, tako da e, glavna ideja koju Brubaker ovdje iznosi jeste da e, vreme teče vremena se stalno mijenjaju i stara Stare stvari odlaze, nove stvari dolaze, ali da se e, ljudi u suštini nikada ne mogu promijeniti. Crtež ona Philipsa je stvarno fantastičan. Čim sam da sam. ovo mi je prvi strip e, da čitam njegov, da vidim njegov crtež i već mi se podigao tamo u rang omiljenih crtača. Stvarno, ovo je sjajno. E, crtež mu je takav kao da gledate neki stari film sve vrijeme to mi se jako dopada e, međutim tu nije samo i crtež i cijela priča je jako filmična ali kažem crtež je stvarno sjajan i ovaj kolor također tako da stvarno kao da gledam neki stari film to mi se jako jako e, dopada Pal pod mene dobio je čistu peticu, jedno stvarno fantastična priča, oduševljen sam, e, kažem, uopšte Bru Bakerom sam baš pozitivno iznenađen, kažem, ja sam od njega čitao do sad samo super heroje, međutim, ovo je nešto skroz drugačije, tako da, definitivno preporuka od mene za sve za ovaj strip, stvarno odlično nešto, tako da, koliko je neko od vas čitao, bacite dole mišljenje u komentarima, a mi se vidimo u nekom narednom klipu.